Leksikografski zavod Miroslav Krleža objavio je treće, prošireno i dopunjeno izdanje Hrvatskoga povijesnog atlasa koji donosi značajna unaprijeđenja u odnosu na prethodna izdanja iz 2003. i 2018. godine. Potpuno rasprodano drugo izdanje pokazalo je koliko postoji potreba za ovakvom vrstom referentne literature. Najnovije izdanje odgovara na tu potražnju još većim opsegom. Jedna od najupečatljivijih novosti značajno prošireno poglavlje politička povijest, koje sada sadrži 91 zemljovid, uključujući čak 37 novih. Tekstualni dio atlasa je također bogatiji. U odnosu na prvo izdanje utrostručen je, a sada je dodatno proširen s novim poglavljem Protuosmanski ratovi te pod poglavljem o povijesti i profesionalizaciji sestrinstva u Hrvatskoj. Hrvatski povijesni atlas moguće je naručiti u knjižari portala Blaga i Misterije putem priložene poveznice po promotivnoj cijeni od 59 €, koja vrijedi do 23. studenog 2025.